sprječavanje sukoba interesa Nataša Novaković iznijela sve aktivnosti povjerenstva i onako bilo je dosta defetistično s obzirom da se prije iz hrvatske vlade odlazilo zbog povrede načela obnašanja dužnosti, da sada imamo tolike afere da su ljudi gotovo navikli. Dakle, imamo situaciju da se suci druže s osuđenicima, imamo situaciju da se direktori najvećih državnih tvrtki privode, znači jednostavno borba protiv korupcije u Hrvatskoj je na niskim granama, ali smo zajednički zaključili da ovo tijelo se sigurno neće predati kao i ostala ova preventivna tijela, posebno povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, a nakon toga je povjerenik za informiranje gospodin Pičuljan iznio rad samog povjerenika i njegovog ureda i mi smo kao tijelo iznijeli nezadovoljstvo ponašanjem samog povjerenika jer vlada i ministarstva ne dostavljaju informacije, nakon toga se ne dogodi ništa. Pozvali smo povjerenika da snažnije istupi u javnosti i da upozori vladu i ministarstva da se tako ne mogu ponašati. Svi znamo da je transparentnost glavni alat u borbi protiv korupcije. Ako najveći dužnosnici, odnosno najviši dužnosnici ove zemlje ne dostavljaju informacije, da neće biti ni borbe protiv korupcije. I evo, povjerenik, drago nam je da se povjerenik s nama složio, da je obećao da će on osobno više istupati u javnosti i kritizirati one koji ne žele dostaviti informacije.